Dobar dan, poštovani predstavnici medije, dobrodošli na konferenciju za medije. Nismo se vidjeli evo dugo vremena, kao što znate, zbog korona krize. Robert Palikuća, naš generalni menadžer za sport u Hrvatskom nogometnom klubu Rijeka, u okviru koje će obavljati funkciju sportskog direktora prve ekipe. S nama su ujedno Srećko Juričić, savjetnik uprave, i Luka Ivančić, generalni direktor Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka. A prije pitanja, evo, zamolio bi gospodina Srećka Juričića da ukratko predstavi našeg novog člana. Pa evo, došlo je vrijeme, do sad često sam bio ovdje nekad gdje bi dolazili treneri i igrači. Evo sad sam u prilici da je došao generalni menadžer i da ga treba predstaviti. Ja bih se najprije htio podsjetiti i zahvaliti Ivanu Mancu na ovim godinama suradnje koje su bile vrlo uspješne i bogate. I evo sad je došao novi čovjek, Robert Palikuća, sa kojim vjerujem da ćemo nastaviti isto kao što smo i do sada radili, ako je moguće još i bolje. On je, ima iskustvo rada u Njemačkoj, u zemlji jedno od najboljih nogometnih zemalja, i vjerujem da ima dosta toga da prenese ovdje u našu državu i u naš klub. Puno hvala, Srećko. Evo, zamolio bi i našeg generalnog direktora da se s nekoliko prigodnih riječi obrati medijima. Dobar dan svim predstavnicima medija. Evo, iskoristio bih priliku da se zahvalim Ivanu Manceu na ovih predivnim godinama što je proveo u klubu. Ostaće zapisan zlatnim slovima, jer ovo je najuspješnije desetljeće kluba i najtrofejnije, tako da mu želimo sve najbolje u daljnoj karijeri i vrata Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka će mu ostati uvijek otvorena. Što se tiče našeg novog generalnog menadžera za sport, nadam se da ćemo surađivati isto kao što smo surađivali i sa Ivanom. Želimo mu dobrodošlicu, da osvoji isto toliko trofeja, ako ne, da bude i još uspješniji. Dobrodošao, Robert, i nadamo se uspješnoj suradnji. Puno hvala. Evo, Robert, na početku nekoliko kratkih uvodnih rečenica, malo kako je došao do suradnje i kakvi su prvi dojmovi u klubu. Hvala na dobrodošlici u klubu. Već smo se upoznali u zadnjim danima i tjednima. I evo, ja sam ovdje sad se zadužio za Rijeku raditi, uklopiti se u ovaj rad, koji je vrlo uspješan bio sa velikim tragovima u zadnjem desetljeću. Rijeku kao klub i HNL pratim već godinama, ne samo zato što sam s ovog područja i ovdje odrastao i neki patriotizam u meni, već isto zato što je nogomet se fantastično razvio ovdje u zadnjim godinama u cijeloj Hrvatskoj i pogotovo jedna Rijeka je uvijek uspjela neki maksimum izvući iz svojih mogućnosti i napreduje i ima neki taj ambicije da bi i dalje uspjevala. Želim se isto izviniti za moj hrvatski jezik. Znači, ja sam prije 30 godina napustio Hrvatsku i ne pričam svakodnevni, tako da dajte mi nekog vremena. Mislim da će mi se rječnik vratiti u sljedećim danima, tjednima, mjesecima i da ću to poboljšati. Tako da me slobodno možete ispraviti ako budemo osobno pričali i možda pomoć oko toga. Do kontakta je došlo baš uoči ove pozicije i tog zadatka kad je Ivan odlučio da napravi taj korak. Ja sam s njim uvijek imao neku dobru vezu što se tiče nekih ideja i tumačenja igrača, skupljanja informacija, za mene za hrvatsko tržište, njega za njemačko. I tako da kad je on odlučio i kad ja mislim da je upravi rekao da želi taj korak ići, bio je upit od HNK Rijeke da li bi ja za sebe mogao taj korak u domovinu napraviti prema ovom klubu, taj zadatak preuzet, i nije mi stvarno puno trebalo. Mislim, mene je već godinama
imam taj osjećaj u sebi da želim nazad u Hrvatsku i imam fascinaciju za ovu zemlju i za nogomet tako i tako. I svim tim razgovorima sa upravom kluba i isto sa Ivanom, dobio sam neku dublju analizu kluba, strategije kluba. Nešto što izvana je recimo je uvijek bilo ono na mišljenju da se tako radi. Naravno da Ivan nije išao u detalje kad smo mi kao kolege iz drugih kluba o tom pričali, ali vidio sam kako Rijeka radi i sad nešto dublje i vidim se u tome i želim ovdje svoje neke mogućnosti staviti na raspolaganje, ideje i zajedno u timu sa svim ljudima koji su do sad radili dalje tim putem ići i kao što su kolege rekli isto možda neki daljnji iskorak napraviti i nešto promijeniti, malo poboljšati, uputiti, puno energije raditi i nastaviti tim putem. To je to. To je to. Ako imate pitanja, na raspolaganju sam. Sad? Radi. Dobar dan, Robert, dobrodošao. Prijelazni rok je tu, jel? Da. Znamo da postoje šira strategija i dublja ovo ono, ali upoznati se s tim, sad će vaše ideje se ispunjavati u prijelaznom roku ili se još uvijek živimo na onim mancevim. Za ovo sad što nam dolazi uskoro, jel? Pa bilo je tu neki stvari koje Srećko i Ivan su već pokrenuli, što je naravno isto jako dobro. Ja mislim da je to neka, da su to recimo nogometaši koji pašu ovaj sistem i u strategiju kluba, tako da se na tom dalje radi i da se to prati i naravno Rijeka nije tako moćno da može svakog igrača dobiti, da se tu puno stvari pokušava odraditi i da sad moje neke ideje i mogućnosti se tu dodaju i da pokušamo složiti najbolju moguću ekipu da Rijeka nastavi tim putem, da se ostvare ti uspjesi koji su neki standard postali, iako nije to nekako normalno svaku godinu u Euroligu ulaziti ili sad je recimo konferencijska liga, možda i Dinamo malo izazvati i ulaziti u grupnu fazu, igrati za Hrvatski kup. Ima tu puno energije, puno snage, puno rada iza toga. Tu se treba nastaviti, treba pogađati igrača na transfer marketu i to je sad tu sam ja moram sad svoje mogućnosti tu dodati ljudima koji su tu radili i s njima zajedno pokušati na tim igračima koji su dosad na popisu bili raditi i neke dodatne igrače dodati. Promjene u školi nogometa omladinskoj? Pa bit će promjena. Bit će, jel, to je jedna od glavnih tema da želimo tu malo iskoračiti više, poboljšati neki rad, intenzivirati rad. Neću sad pametovati zato što nemam pregled, znam da je nije da klub nije zadovoljan, ali klub želi više. Uprava kluba želi više i intenzivnije i teško je recimo u jednoj Hrvatskoj dobiti najmilijun odiče u konkurenciji u kojoj se Rijeka nalazi, pogotovo u olimpijskom pogonu sa nekim drugim klubovima. Tako da se mora tu nešto dodati u tom radu da bi se možda neki rezultati poboljšali. Rijeka isto živi od transfera. I ja mislim da se najbolji transferi rade sa najvećim neto doprinosom sa svojim igračima koji se razvijaju iz svoje škole nogometa. Tako da, bilo je tu dobrih stvari u prošlosti i to treba nastaviti, ali možda se još može to nešto više napraviti. Direktore, kratko, kad sam već tu, svaki prilazni rok je povezan s novcem, bez nekih čeprkanja, ali za ovu sezonu smo plusu, ako sam ja dobro čuo neki. U plusu smo, nekako smo koronu završili bez... Jesmo. Neću reći bezbolno, ali smo završili u plusu od 9,5 milijuna kuna prošlu godinu, tako da nadamo se da će to biti tako uspješna i druga sezona. Naravno, tu je u puno tome pripomoglo i igranje upravo te Europske lige prošle godine. Kao što je rekao i naš novi generalni menadžer za sport,
Ne možemo očekivati da ćemo svake godine imati grupnu fazu, ali naravno da su nama ciljevi ostaje isto. Pokušat ćemo i ovo ljeto izboriti tu novu ligu, to jest konferencijsku ligu. Dobar dan, Frančišković na list. Mene zanima jeste se već čuli sa trenerom Goranom Tomićem i on je znakovito po završetku sezone naglasio da se Rijeka nužno mora pojačati ako želi u konkurenciju sa Dinamom i Osijekom. Čujem se svaki dan s njime. Mislim, aktivni rad počinjamo ovdje 1.7. Po ugovoru i po to nekoj konstelaciji, ali naravno da ljudi s kojima ću surađivati, da pričamo svaki dan. I isto mi je on to rekao što ste vi sada rekli da treba pojačanja na nekim pozicijama. Mora biti dobar miks, znači iz igrača koji su do sada ovdje naprijedali, imali ovaj uspjeh i doprinosili tome, mladih igrača koji su važni za neku ekonomsku buduću situaciju, ali i za cjelokupni uspjeh i za taj izazov koji ste rekli, treba isto iskusnih igrača. I ja mislim da iz tog miksa moramo složiti najbolju ekipu. Tu je neki pritisak isto koji postoji da se to što prije složi, zato što sezona rano počima i europska sezona isto rano počima, ali transfer period ide do 31.8. I ne smije se tu sad nešto pre rano odlučiti da bi se napunila ekipa. Već želimo dovesti najbolje igrače što možemo dovesti s našim mogućnostima da bi cijela sezona bila uspješna. Tako da sutra kad se budem za Njemačku vraćao, ću se naći s njim kod njega kod kuće i nešto još detaljnije prolaziti kroz našu ekipu, njegov stav i vid na stvari koje se dešavaju, u profilima, u budućim igračima smo pričali, imamo neke ideje o igračima koje želimo dovesti, tako da imamo komunikaciju u svakom slučaju, svakodnevno. Znamo da ste dobar poznavatelj njemačkog tržišta od prve do nižih liga. Da li ćete se okrenuti tom tržištu nužno ili s obzirom da je teško privoliti te igrače i da dođu u HNL i ove iz nižih liga? Šta su vam niže lige? Pa mislim... Jedna druga Bundesliga. Pa ja mislim da teško ih je privoliti doći u HNL. Nije, ne vjerujem. Mislim da je Rijeka kao grad i mjesto na Jadranu jako atraktivno za život. Hrvatska nogometna liga se isto nevjerovatno digla u zadnjim godinama. Igrači vide mogućnost isto u Europi igrat. Naravno će biti u tom fokusu isto i to njemačko tržište, ali strategija kluba naravno se uklapa isto da nije previše inozemaca, već ako su već inozemci da su možda s našeg govornog područja. Najbolji primjer je sad jedan Josip Drmić koji se ovdje kao, ja mislim da je Švicarac, je li tako? Da. Po putovnici, kao Švicarac hrvatskog porijekla, iskoristio tu šansu da se digne, da se vrati u život, da mu se vrati samopouzdanje. Ja mislim da je to vrlo uspješno napravio i naravno da su takvi igrači uvijek u našem profilu, ali gledamo cijelu Europu, cijeli svijet i mogu vam reći da je jučer kad je klub objavio mene kao na toj poziciji, naravno telefon eksplodirao i ima tu interesantne stvari, ali bilo bi naivno sad čekati na objavu i onda krenuti pregledati igrače. Već ima tu ideja koje ja želim zajedno sa trenerom i Srećkom i upravom kluba završiti. Rijeka je prošle sezone imala dosta posuđenih igrača. Što vi mislite o tome modelu? Pa, ja mislim, jedan klub sa ovakvim financijskim mogućnostima, neophodno u kojoj ligi, u kojoj zemlji, uvijek se mora takvim stvarima baviti. Naravno će uvijek biti neka maksima da ako je potreba da se dobije opcije na otkup i neke stvari, da se traži neko ekonomsko dobro rješenje za klub i za igrača i za drugi klub. Ima neke stvari koje nisu izvodljive, znači da su čiste posudbe, ali takvi igrači ako se na tom radi moraju imati tu neku kvalitetu, trebali imati kvalitetu da je sportski uspjeh, jer sportski uspjeh ima isto neki ekonomski doprinos ako se Rijeka kvalificira u grupnu fazu Europe.
I to su neki bonusi, tako da se poboljšava situacija. Znači, može se sa svih strana gledati faktor. Ja sam, prije par minuta sam rekao da mora biti dobar miks što se tiče mladih, iskusnih, starijih igrača, profila. Isto tako moramo imati dobar miks sa tim nekim ekonomskim mogućnostima koje se pružaju. Hoće se to sve dati ispuniti na kraju. To je druga stvar, ali treba uvijek sve pokušati da Rijeka profitira iz toga najviše. Rijeka je protekli sezona dosta igrača dovodila iz Dinama. Da li će se taj trend nastaviti? To vam sad ne mogu govoriti. Ja mislim da Dinamo uvijek ima interesantnih igrača i ako tu ima mogućnosti, moramo ići u dijalog neki ovdje u ekipi, ali neophodno to sa Dinamo ili bilo neki drugi jači klub iz drugih europskih zemalja, nije o tome odakle se igrač dovodi, već igrač mora se uklopiti u strategiju trenera, kluba i biti, imati neki doprinos cjelokupnom uspjehu. Predsjednik Mišković je prije par dana rekao da želi veću orijentaciju na mlade igrače. Čak je da u intervjuu na Radio Rijeci rekao da na pripremama očekuje 12 mladih igrača koji su pod ugovorom. Onda ćemo to respektirati ako je to njegovo mišljenje. I imao sam ja sa njim i sa Srećkom i sa Ivanom isto puno razgovora o tome. I naravno na jednom papiru stoje ciljevi i strategija, na drugom je ono što se može odraditi, što je moguće. Ako se to poklopi, to je super priča, ali nećemo sad cifre bubat da mora biti toliko. Možda ih bude samo 10, možda ih bude 14. To vam sad ne mogu govoriti, jer na kraju najvažnija je kvaliteta igrača i ako se tu još poklopi taj neki ekonomski doprinos u budućnosti, onda smo napravili dobar posao. Hvala. Srećko, samo jedno pitanje. Ima li kakvih ponuda za Rijekine igrače? Nekih... Pa je, ima ponuda za par igrača. Nisu to ove prave ponude konačne, to su više upiti i početni razgovori. Prelazni rok tek što nije počeo i sigurno će biti i u ovom prelaznom roku prelazaka i dolazaka i odlazaka. Da. Hvala Srećko. Ako nema niše pitanja... Samo Srećko, kratko, kaj viš tu. Kako ti nova funkcija paše? Jer bi rađe više bio u žiži ili... Pa ja sam još uvijek u žiži, ali malo iza. I to mi više paše, da budem iskren. Godine čine svoje, polako dolaze novi ljudi, mlađi, energičniji i ja sam zadovoljan sa ovakvim stanjem. Hvala puno. Može još jedno. Vezano u skepću, da li sam stvarno bio blizu kluba, što se pisao novih dana, i ako jest, kako je došlo do obrata? Pa nema nikakvog obrata. Znači, kad smo mi saznali da će Mance napustiti klub, normalno da smo mi morali razgovarati i naći rješenje. U tim rješenjima mi smo imali više ljudi u vidu. I kroz razgovore sa tim ljudima došli smo do toga da je naša najbolja opcija i nama najbolja Robert Palikuća. Tako da se ništa nije desilo što se uobičajeno ne dešava. Hvala Srećko.